građani samo čekali da vide koji će ministar sljedeće biti smijenjen, ali od 17.4. to više neće morati čekati. 17.4. građani imaju priliku smijeniti ovu korumpiranu vladu. 17.4. građani imaju prilike reći ne korupciji i jednim potezom kemijske olovke zaokruživši koaliciju Rijeke pravde osigurati da se Hrvatska krene razvijati. Sami građani su ti koji će 17.4. odlučiti reći ne za 90% korupcije. I to je posao kojeg oni moraju napraviti. A nakon toga nas, SDP, naše partnere, koaliciju Rijeke pravde i one s kojima ćemo sutra činiti vladu, čeka rad za boljitak, za bolji život građanki i građana Republike Hrvatske. Tončija je spomenuo vrtića, ali to nije jedini dio našeg programa. Ono što nam je u fokusu, to je standard građana. Kako povećati plaće, kako povećati mirovine. Kako osigurati da oni koji su 30 ili 40 godina gradili ovu zemlju, koji su u izgradnju Hrvatske uložili svoje ruke, svoja leđa, žive normalno i žive dostojanstveno. Zato nam je u smjenu Turudića, uz promjenu Lex AP, prva mjera, u prvom tjednu, promjena načina usklađenja mirovina, a onda već kod prvog rebalansa proračuna uvođenje trajnog dodatka kako bi umirovljenicima vratili u 4 godine ono što im je Plenković uzeo u 8. Hrvatska nakon 17.4. može biti bolja. Hrvatska će nakon 17.4. biti bolja. I za sam kraj, dopustite mi jedan osvrt. Čuo sam jučer kako HDZ-ovci govore da svi oni građani koji glasaju za nas u stvari krše Ustav. I to pokazuje koliko je HDZ strah. Oni su se u ovoj kampanji sveli na otvaranje bankomata, oni su se u ovoj kampanji sveli na Butkovićeve uvrede, a građanima nisu ponudili ništa. Dapače, prijete im da su kršitelji Ustava. A što je sa onima koji primjerice ne poštuju ustavnu odredbu o ravnopravnosti spolova? Što je sa onima koji primjerice nemaju hrabrosti izaći na sučeljavanje? To je HDZ. Laž, prevara i obmana.